angliski ima završio sa BH s jezikom. Reality film. This small image of my own imprinted time that's real inside the vision that it isn't, is desperately in search for her. Queen Elizabeth, Catherine, Nikolaevna, Princess Diana, Fatima, disappear in front of the eyes of the wild horse. I remain alone, trembling with trepidation, trying to figure out what is that they want. Virtual reality of a surreal film, world, is nothing more than a treacherous impersonation of a real world that deceives me so. She's gone. Will she ever come back? The question is kept by me. I'll wait for the storm to calm and try to catch the mistral wind to find the cold and search for the place where I met her barefoot and naked back in the day. Filmovana reality. Sumorna slika vlastitog otiska vremena koje to jeste, u liku koji to nije očajno traži. Kraljica Elizabeta, Katarina Nikolajevna, princeza Diana, Fatima nestaju pred očima, suludni hod. Ostajem sam na razmeđi slutnje i pokušavam odometnuti nagle. Virtualna stvarnost idealnog svijeta filma nije ništa drugo, do lažna slika stvarnog svijeta koja zavarava kretnje sluge pokorno, mene. Nije nema više. Tako će biti. Pitanje, zamjer vjeta. Sačekat će dok oluja prođe i pokušati majstralom uvalu naći. Kao i mjesto gdje je sretao osu i nagu onoma. Maestro i Margarita 21. stoljeća vijeka. Toplina sopstvene sujete ispunjava iskrane pore mojih sunovrata. All aboard! Uzvikuje crni mačak dok trama izvanih čežnja presjeca glavu nedorastog lika. Duhovi i bogovi. Ne znam kako da preživim sopstvenu smrt. Jer ona se približava neumitno želeći moj 21 gram. Da li ste znali da u trenutku smrti bivamo lakši za 21 gram duha? Odmah bio lakši jer taj 21 gram ipak ostaje dio energetskog bića jačeg do smrti. Boga? Možda. Makne na duši. Osvjetljujem pakao sunovrata dok nestaje u gubitku smisla sebe. Borba za ovlačenje duše maglimom se vabi. Da li će opstati duša ili nestati među stijenama, lipicama, tragama, parazne duše? Ona, pjesma. Pjesma o njoj optočena mojim suzama dekadama nastaješ. I u trenutku izbljedljivosti, svjetlost bljesnu daljinom i namjerom. Nestade pjesme sa njenim povratkom. Varam se, ili ona, moja. I na kraju, citirajući vječnog Artugenjeva koji je rekao na svijetu nema ništa jakše i ne može ni o riječi, pročitat ću vam pjesmu Bajka o riječi. Uništite riječi, ne dvoumite se, uradite to kako znate i umijete, jer će kralj pasti svoje. Na to će jedan razuman iz mase. Kako, gospodare? Oni se kažu ili ne kažu. A kada se kažu, zametli ih jedan. Dobiješe mi mnogo stoljeća u jednoj maloj kraljevini. Ni kraljeva, ni pasti više nema ili nema onakvih kakvih mi zamišljamo. A riječ i dalje žive i još uvijek postoje ljudi koji bi da unište i riječ i riječ.